se družiti za trenutak samo da... Sad ja kažem, ali nije još otvoreno. Kažem, ma malo samo. Kažem, dobro, ajde uđi. Stoji to počno gleda, veli, pa čekaj, pa ovo je most, to je sada bilo. Veli, pa da, sada. Još to traje. Traje sad i vi imate izložbe. To mi je draže ove izložbe, jer nakon što prođe događaj, svi smo već vidjeli, pola zaboravili i ne da nam se više to gledati. Dakle, izložba je naših fotografa i fotografa koji snimaju u Parizu i šalju nam fotografije, a Vedran svaki dan od 10-12 tisuća fotografija pošalja meni iz stola. To je poanta dobre fotografije. Svi su to slikali, imamo ovdje i sliku gdje on stoji cijeli, a ovo je zapravo ta izložna fotografija koja je nastala okom fotografa i u njegovoj glavi i to je taj kadar. Takve fotografije imamo ovdje. Dakle, ova ideja se rodila zapravo da bi napravili nešto drugačije od onoga što smo imali prilike do sada vidjeti. A to je što svi događaji i izložbe se radili uglavnom nakon nekakvog eventa. Ovo nam je bila prilika da na vrijeme reagiramo i da krenemo raditi izložbu koja je sada. Što je Luka rekao baš u listu kad su prolazili pa su primijetili da je to tijekom događanja nečega. Naš fotoreporter Igor Kralj iz Pixsella, neki ga već jako dobro znate, on je već tamo koliko? 10 dana? Da, više. Da. Njegov posao, ne znam kako bi to mogao opisati, je uglavnom bez radnog vremena. Dakle, njegov dan započinje vrlo rano, eventualno ako ima priliku podoručkuje. Zajednički imamo kolege, razgovaramo gdje će se, što će se ići raditi. Fotografije u početku, kada je sve krenulo, su bile poput Tina Srbića. Ta nam je bila definitivno otvaranje svega što Kralj može napraviti. To je tipičan njegov stil. Očekujemo dalje da će biti još dosta toga. Ne smo mi čini čudeje, mi to što je.